Pozdrav još jednom, dakle moje ime je Robert ponovo i do sada smo obradili dvije stvari, uvod u slaganje Rubikove kocke na slijepo i rubove, jel tako? I zadnja stvar koja nam ostaje je slaganje kuteva. Već sam objasnio da je slaganje kuteva zapravo gotovo identično slaganju rubova uz neke male preinake, dakle treba će nam nova privremena pozicija i malo drugačiji potezi namještanja, jel? Budući da sad mijenjamo ovu kutnu kockicu i sa nekom drugom i konstantno mijenjamo ove dvije rubne kockice. Znači potezi namještanja koji prije nisu bili dopušteni sad će biti dopušteni, barem neki od njih, jel? Dakle, važno je samo da ne poremetite ove tri kockice. Znači sad je dopušteno right, front, down, left, nije dopušteno i nije dopušteno back, uz up, jel? Kao i do sada. Dakle, ovo je sada privremena pozicija, iz nje ćemo ispucavati kockice negdje drugdje, na neka druga mjesta i evo možemo početi dakle sa ovom. To je prva, narančasto, žuto, plava. Jel, ta kockica mora doći ovdje, između narančasto, žuto, plavog centra. I isto tako naravno moramo paziti ponovno da ta kockica ne samo da dođe na pravo mjesto, nego da bude i pravilno okrenuta. Znači narančastu naljepnicu ćemo morati mijenjati sa ovom plavom naljepnicom, jer je to narančasta strana, jel? I sada najjednostavniji potez namještanja je, ako mene pitate, znači double D i R prime. I sad mijenjamo ove dvije kutne kockice i ove dvije rubne pomoću J permutacije. Jel? I vratimo natrag potez namještanja. Ta je složena. I već vidite da ove dvije rubne kockice da su zamijenila mjesta zbog te permutacije. Jel? I sljedeća koju ćemo riješiti je plavo-žuto smeđa. Plavo-žuta smeđa bi trebala doći ovdje i tako da ovu plavu naljepnicu, pošto je ona na vrhu, zamijenimo sa ovom zelenom naljepnicom jer se ona nalazi na plavoj strani. Znači zelenu moramo dovesti gore, najjednostavnije bi bilo D prime, jel? R prime. I ponovo radimo J permutaciju. Znači vratimo sad potez namještanja. Jel? Ta je složena. I ostale su nam još ove tri kockice. Znači zeleno, narančasto, bijela. Jel? Ona treba doći ovdje, tako da zelena gornja, jel, zamijeni ovu ovdje bijelu jer je to zelena strana. Dakle moramo bijelu podignuti gore, to je najjednostavnije uz F prime. Jel? I sad mijenjamo te dvije kutne kockice i ove dvije rubne i ovo je J permutacija. Jel? Vratimo kocku kako smo držali i vratimo potez namještanja. I imamo još ove dvije, dakle, znači bijelo, narančasto, plava. Jel, ona mora doći tu i ove dvije rubne kockice će se ponovno zamijeniti, jel? I to bi trebalo biti to. Znači bijela ova mijenja ovu ovdje bijelu, jel tako? Znači ne treba vam nikakav potez namještanja. Ovo je dakle J permutacija, ponovo okrenemo kocku. Jel? I to je to, kao što vidite. Imali smo sreće što se u ovom slaganju kutova nije dogodio proboj u novi ciklus, ali isto tako vam se to može dogoditi isto kao i sa rubnim kockicama, ali je šansa naravno manja nego što je to slučaj sa rubnim kockicama jer jednostavno kutnih kockica ima manje. Ali kažem, isto tako vam se može dogoditi i vrijede manje više ista pravila kao i kod rubnih kockica. Znači možete birati najlakši, vama kako ćete najlakše zapamtiti, jel na ovaj ili na onaj način, to prepuštam vama.